Dobar dan svima. Pa, sretan sam s vama, kako si rekao. Lijepo se uvijek vratim doma, vidjeti svoje ljude, pričati naš jezik. Sretan sam i stalo mi se da pomognem klubu. Znam da trenutno nisam još spreman za igru, ali trebam još nekoliko mjesec dana, da mogu krenuti sve s ekipom. Jer imam sam motiva i želim pomoći klubu. Hvala Marko. Dobro kluba, najvažnije je da klub ima dobre rezultate, to jest ima nama cilj da doprinesemo tome. Ove godine se možda, da kažemo, malo više mučimo u prvenstvu, ali poslije toliko godina dominacije možda je normalno da se dogodi jedna sezona da nisi 10 bodova ispred svih u drugom mjesecu, ali vjerujem da i kažem, možda u ovoj sezoni koja je malo slabija nego smo navikli i dalje smo tu blizu i tako da borit ćemo se sigurno do kraja. Vjerujem da je Dinamo jako kvalitetna ekipa i da možemo osvojiti nas. Igrali smo na Poljudu protiv Portugala kad sam igrao prvih 11 i na ljeto je bio Euro i da mi se dogodila ta prva ozljeda, poslije je bila druga zbog nekih komplikacija koje sam imao nakon te prve operacije, to je bilo sve povezano. I eto sad ove godine, ova zadnja, ali mislim da ima, da je sad dosta, da je kraj i kako sam rekao, dobro se osjećam i mislim da mogu pomoći, sigurno ću dati sve od sebe da pokažem da se može. Hvala.